Владико, много милости, Господе Исусе Христе, Боже наш, молитвама sve prečiste Vladичиce naše Bogorodice i prisno Djeve Marije, silom času i životvornog krsta, zastupništvom časnih nebeskih sila, bestjelesnih, časnoga slavnoga proroka, preteče i krstitelja Jovana, svetih slavnih i svehvalnih apostola Petra i Pavla, i svih svetih apostola, svetih slavnih i dobropobjednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, svetih otaca naših i velikih vaseljenskih učitelja i svetitelja Vasilija Velikoga, Grigorija Bogoslava i Jovana Zlatousta, svetih ravnoapostolnih Metodija i Kirila, učitelja slovenskih, svetog ravnoapostolnog kneza ruskog Vladimira, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja Simeona Mirotočivoga, svetitelja Save Arsenija, Maksima Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog, Nikolaja Žičkog, Justina Novog Ćelijskog, svetih pravednih Bogov Otaca, Joakima i Ane i svih svetih Tvojih, učini blagoprijatnom molitvu našu. Daruj nam oproštenje sagrešenja naših, zakrili nas okriljem krila Tvojih, odagnaj od nas svakoga neprijatelja i protivnika. Umiri život naš, Gospode, pomiluj nas i svijet Tvoj, i spasi duše naše kao blag i čovjekoljubiv.